Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Gdje god bili, uz more ili na kontinentu, vjerujemo da vam je više do hlađenja nego do zagrijavanja. Ali ipak pred nama je treće kolo HT prve lige i red je da ga po običaju i najavimo. Europske utakmice i dalje diktiraju jak tempo klubovima koji u njima sudjeluju, pa će tako Dinamo svoje prvenstvene obveze protiv Gorice odraditi već u petak. U subotu su u središtu pažnje Istra i Kvarner, gdje gostuju klubovi sa sjevera Hrvatske, prvo Varaždin u Puli, pa Slaven na Rujevici. Hajduk u nedjelju dočekuje Lokomotivu, dok će Osječani ugostiti Zaprešićki Inter. Ovo su startne pozicije nakon uvodnih 180 minuta. Dinamo, Rijeka i Hajduk maksimalni, Slaven, Varaždin i Lokomotiva minimalni. Riječani su jedini koji već četvrtu sezonu zaredom otvaraju s dvije pobjede. I bitke u poretku strijelaca tek počinju. Petorica su igrača u dva kola uspjela postići isto toliko pogodaka. Kronologija ovoga kola na početku nam nudi susret Dinama i Gorice na Maksimiru. Zagrebački su modri na prijelazu iz drugoga u treće pretkolo Lige prvaka i s uvodnim nizom od 5 pobjeda bez primjenog pogotka. Dobra najava, zar ne? Takav početak na Maksimiru ne pamte. Pa iako ih već u utorak očekuje prva utakmica protiv Ferencvaroša, Nenad Bjelica kaže na umu nam je samo Gorica. A što je na umu Sergeju Jakiroviću u oči prvoga gostovanja na koje putuje s 4 domaća boda osvojena u utakmicama protiv Intera i Osijeka? Dinamo, naša najbolja ekipa, vidjeli ste jučer, imam osjećaj da igraju koliko im treba. Ništa, pripremiti se, odmoriti se, pripremiti se dobro i probati nešto napraviti. Biće jako teško, ali ništa, izađemo, igramo nogomet, pa šta Bog da. Podsjetimo, Gorica je prošle sezone u 36 kola barem jednom pobijedila svakog suparnika, svakog osim Dinama. Takvoj prvoligaškoj premijeri kao što ju je imala Gorica teško se može nadati Varaždin, iako novom članu elitnog društva raspored u prva dva kola nije namijenio nimalo lagan zadatak. Protiv Rijeke i Hajduka ostali su bez bodova, ali sad putuju u Pulu gdje ih čeka na izgled ravnopravniji suparnik, pa i apetiti rastu. Pa istina, gledajte, ja ću biti, očekuje se u svakoj utakmici. Mi smo očekivali utakmicu sa Rijekom da se može nešto dogoditi. Pa i danas ovdje protiv Hajduka, svakako, gledajte, idemo iz utakmice u utakmicu, korak po korak. Ja sam uvjeren da u svakoj utakmici, bez obzira koji je na drugoj strani, da možemo nešto napraviti, da imamo određene stvari na kojima radimo, na kojima inzistiramo. Tako da, bez obzira koji je na drugoj strani, uvijek se ide barem po bod. Jeli? Dojem je bitan jer smatram da dojem, odnosno igra, donosi bodove. S druge strane travnjaka stadiona Aldo Drozina stajaće momčad Istre, koja na domaćoj premijeri ima izvrsnu priliku oploditi 3 vrlo poticajna boda, teško osvojena u Zaprešiću. Sljedeće kolo Varaždin, vrlo slična priča, mi znamo, pričamo da je svaka utakmica bitna i zaista je svaka utakmica bitna i najbitnija i tako smo se pripremali za ovu. Ono što nam je želja i cilj u sljedećoj utakmici biti bolji nego što smo bili danas, vjerujem da to sigurno možemo poraditi na tim nekim taktičkim zahtjevima i na psihološkom planu da nam se ne ponavljaju ovakve stvari i ako to uspijemo napraviti mislim da ćemo svi biti sretni i zadovoljni. Od svih prvoligaških stadiona Varaždincima je Aldo Drozina u najsvježijem sjećanju. Podsjećamo da su se prošle godine ovi suparnici susreli u doigravanju za prvu ligu. S 3-1 u Puli Istra je otišla na uzvrat te uz minimalan poraz sačuvala status prvoligaša. Nakon niza takvih grčevitih sezona u Puli konačno traže spokojniji početak. Posljednji je put klub Drozine treće kolo završio s više od jednog boda 2015. Tada ih je dohvatio 6, čemu se nadaju i ove subote. Na suprotne doživljaje navikao Slaven Belupo, koji bi u pravilu na startu skupio bodovnu zalihu i onda uz manje turbulencija preživljavao rezultatske krize. Ove sezone ždrijebim to nije dozvolio jer u prva im je 4 kola servirao vodeću četvorku. Osječane i Dinamovce nisu uspjeli iznenaditi, sada putuju u Rijeku. Da su mogli birati slijed utakmica, u ovoj se koži ne bi htjeli naći. Sigurno da ne bi, 4 najkvalitetnije momčadi. Naše lige nismo u prva dva kola uspjeli bodovno napraviti nikakav pomak. Izanalizirat ćemo ovu utakmicu kao što smo i protiv Osijeka i probati dati sve od sebe. Znači idemo na Rujevicu bez predaje, bez bijele zastave. Idemo probati tamo uzeti sva 3 ili ostati neporaženi u najmanjem. Rijeka, čuli ste u uvodu, najsigurnija oklada u prvim kolima sezone. Istina, u Kranjčevićevoj su prošle subote ugrabili bodove tek pri izlasku s travnjaka, ali nisu bodovi jedino što veseli trenera Biščana u oči ulaska u Euroritam. Mislim, zadovoljan sam
zato što se dižemo i zadovoljan sam da će nam ova pobjeda jako puno značiti i zadovoljan sam zato što neki igrači koji nisu prošli u potpunosti pripreme su skupili minutažu i to će njima jako puno značiti, hvatni u formu. Formu će naknadno stizati igrači poput kapetana Gorgona koji je propustio prva dva kola, dok će se još dulje čekati na povratak najboljeg strijelca iz prošle sezone, Jakova Puljića. Za Rijeku je ohrabrujuć podatak da Slaven na njihovom terenu nije slavio od 2010. a u posljednje tri sezone samo je u jednoj utakmici ostao neporažen, dok u pet od šest pokušaja nije uspio ni do pogotka. Prvi nedjeljni susret ona je između Hajduka i Lokomotive. Seizmičke aktivnosti na Poljudu nisu se odrazile na rezultate bijelih u uvodna dva kola, a pomalo nestvarno zvuči podatak da su Splićani čak 13 godina čekali dvije vezane pobjede na startu sezone. Do treće lako neće, jer Lokomotiva je vrlo varljiv zalogaj. Mi znamo da moramo se dizati kroz pobjede, ali pred nama stoji još dosta stvari koje moramo u taktičkom pogledu još odraditi i perfekcionirati, ali svaki sljedeći bovo idemo opet na tri boda, tako da tome nema kraja. Za razliku od Hajduka, Lokomotiva je u natjecanje krenula s dva poraza, no suparnici su bili najbolji iz prošle sezone, prvo Dinamo, a onda i Rijeka. Osobito ih je u drugoj utakmici jako malo dijelilo od pozitivnog rezultata, pa dojmovi nisu negativni. Mislim da se možemo nositi sa svima, mislim da je to vidljivo bilo i danas. Kažem, čak u drugo povremenu smo jako dobro izgledali, međutim, nogomet se igra za golove i ako nađemo takvog igrača koji može postizati golove, ja sam da to Budimir, onda mislim da ovaj ekipa može biti jako dobra. Dobra je stoga vijest za Tomića što je Mario Budimir konačno dobio dokumentaciju potrebnu da povede napad Lokosa, a pravo nastupa za Hajduk s druge strane stekao je mladi napadač naše U21 reprezentacije Marin Jakoliš. Kamo sreće za Splićane da i on počne zabijati u prvim nastupima kao što to čine ostale ovoljetne prinove Dolček i Jeduk. Spomenimo da je Hajduk statistički uspješniji od Lokomotive u međusobnim utakmicama i da je klub iz Zagreba samo jednom odnio puni plijen s Poljuda prije više od 7 godina, ali da je često znao ugrabiti bod i pokvariti račune Splićanima. Posljednji susret trećega kola odigraće momčadi koje su prošle sezone bile treće u poretku s vrha i začelja. Osijek je, a pokazao je to pristupom u Gorici, usredotočen na kvalifikacije za Europsku ligu i uzvratnu utakmicu s CSKA i Sofije, koju će sigurno pomno promatrati i Samir Toplak. I trener Intera mora podizati momčad nakon neugodnog poraza od Istre. Gledajte, ako neću svaku utakmicu ići da možemo nešto uzeti, onda se neću baviti tim poslom. Prvo treba ovo preboljeti, ovo je težak poraz protiv glavnog konkurenta za plasman po meni i pogotovo nakon ovakve utakmice gdje nismo bili ni malo loši, dapače, bili smo bolja momčad, ali nismo bili konkretni. Tako da prvo to treba izanalizirati, treba se vratiti u psihološkom planu, a daleko još nedjelja i Osijek, tako da iskreno se nadam da možemo i Osijek ovako dobro izgledati. Nedjeljni susret u gradskom vrtu bit će 50. prvenstveni okršaj Osijeka i Intera. Domaćin će tražiti 30. pobjedu. Inter je na ovom gostovanju također slavio samo jednom, 2013. a prošle je sezone upisao težak poraz, bilo je čak 6-1 za momčad Osijeka. Utakmica Osijek-Inter, ponovimo, igra se u nedjelju od 20 sati. Dva sata prije počeće susret na Poljudu. U subotu su termini 19.21, u petak se igra od 20 sati. Uz naznaku da susret iz Pule možete pratiti u programu Hrvatske nogometne televizije. Istom programu koji u ponedjeljak navečer donosi sažetke i analizu svih utakmica u emisiji Treće poluvrijeme.